Uoči početka 23. memorijalnog turnira Andrije Anković, pred ulazom u rodnu kuću legende Hajduka u Gabeli, otkrivena je spomen ploča njemu u čast. Nazočili su predstavnici Hajduka, Goška, lokalne uprave, obitelj, prijatelji, svi oni koji su voljeli ovog velikog igrača i čovjeka. Spomen ploču otkrio je Ivan Gudelj. A nedugo nakon ove svečanosti na stadionu u Gabeli započela je prva polufinalna utakmica turnira. Hajduku je suparnik bio bosansko-hercegovački premijer ligaš Zrinski iz Mostara. Hajduku je nedostajalo 15-ak igrača, a započelo je ovih 11. Blažević, Oremuš koji je bio kapetan, Milović i Lima bili su stoperi, lijevo je bio Stojanović. Ispred njih Plazonić i Medak, nešto ofenzivniji Sušić, Kouasi i Tomaš, te najistureniji Vuković. Početni udarac izvele su dvije legende, Hajduka Ivan Gudelj i košarkaša Zadra Ivica Obad. Zapljeskalo im je više od 2500 gledatelja koji su mogli uživati u vrlo korektnoj utakmici. Hajduk je bio bolji suparnik, a to se naročito vidjelo u prvom dijelu koje se većinom odigralo u polovici igrača iz Mostara. Bilo je nekoliko poluprigoda i udaraca izvan okvira vrata, a prvu značajniju zabilježili smo u 24. minuti, kad je Kouasi poslužio Vukovića, velika prigoda i još veća sreća za Zrinski. Samo dvije minute kasnije lijepa kombinacija Hajdukovaca po desnoj strani. Oremuš i Vuković, opet Oremuš, pa Kouasi i na kraju Gigin udarac neće u mrežu. Pokušao je potom i Sušić, pa na kraju Oremuš, no uspjeli su se obraniti crveni. Zrinski nije ozbiljnije prijetio, probao je Plazonić u 36. pa se u novoj prigodi našao Kouasi i dalje ništa od gola. Probao je Tomaš u 40. opet korner. A iz ovog kornera kojeg je izveo Giga, pucao je Stojanović, vratar obranio. U drugom dijelu Zrinski ipak krenuo malo odlučnije, no Hajduk je poveo. Igrala se 57 minuta, Medak je dodao Vukoviću koji je majstorski zatresao mrežu Vasilja. 0-1 vodi Hajduk. Zrinski je nakon vodstva bijelih tražio put prema izjednačenju, no Hajduk je bio vrlo dobar. A kad bi lopta rijetko prošla, spašavao je, kao ovaj put, sigurno Blažević. Do kraja Hajduk imao blagu inicijativu, nekoliko poluprigoda, Kasio je zamijenio Kouasija u 75. A dvije minute prije kraja, šok. Zrinski je uspio zabiti i odvesti utakmicu u lutriju penala. Ipak mogli su se i penali izbjeći da je u sudačkoj nadoknadi Vladislavić ovo zabio. Nakon isteka posljednje minute gledali smo penale u kojima su za Hajduk precizni redom bili Oremuš, Vuković, Tomaš, Plazonić i Lima koji je zabio za konačnih 5-6. Prethodno je jedan penal obranio Blažević. Yeah!
Finale će se igrati u ponedjeljak u 15 sati. Hajduku će suparnik biti Budućnost.